Poštovani gledatelji, pratite još jedno izdanje pregleda najvažnijih vijesti iz svijeta digitalne imovine. Dobrodošli u Cryptoverse. Tjedan koji je još malo iza nas ponovno je obilježen, a čime drugim, no kaosom na Bliskom istoku. Kaosom koji sada je valjda svima jasno, ozbiljno prijeti stabilnosti globusa. Svijet se doslovno suočava s nečim što bi moglo prerasti u najveću energetsku krizu u povijesti. U takvom okruženju kripto generalno prilično se dobro i drži, te se isprofilirao u imovinu s jednom od najboljih, ili možda bolje rečeno, najmanje loših izvedbi od početka napada SAD-a i Izraela na Iran. Zapravo tržište digitalne imovine tjedan je otvorilo, pa čak i impresivno, s obzirom na okolnosti, pri čemu je Bitcoin u utorak dotaknuo cjenovnu razinu od $76.000. Činilo se naime da kriza deeskalira. Djelomično je otvoren Hormuški tjesnac, a medijima su počele kolati vijesti o pregovorima Washingtona i Teherana. No, onda je došla srijeda. Izrael je napao iransko plinsko polje Južni Pars, ujedno i najveće plinsko polje na svijetu, a Iran je bombama zasuo katarska LNG postrojenja. Globalna su tržišta naglo potonula, a dodatni je pritisak stigao s objavom neočekivano vrućeg očitanja proizvođačke inflacije u SAD-u ili ti PPI-a za drugi mjesec. Temeljni PPI iznosio je čak 3,9%. Da podsjetim, iako ovo nije preferirana inflatorna metrika američkih monetarnih vlasti, ciljena inflacija federalnih rezervi je svega 2%. A onda se krajem te turbulentne srijede fokus prebacio upravo na sastanak Feda i odluku o kamatama. No o tome više u nastavku. Mi vam danas između ostaloga donosimo. Kripto pod pritiskom, ali institucije kupuju popust. Bitcoin plovi oko $70.000, a iz CEF benchmarksa ukazuju da je fair cijena, ako se pogleda globalna ponuda novca M2, $136.000. Digitalna imovina je definitivno ušla u mainstream. Banke razvijaju kripto usluge, a TradFi investitori planiraju povećanja alokacija u svoje portfelje. Strategy objavio petu najveću akviziciju BTC-a ikada. Što donose i za kripto znače smjernice SEC-a i CFTC-a. Vedran Mijatović donosi sve o jednom od najvažnijih događaja u povijesti blockchaina, poznatom Ethereum DAO hacku. Dakle, sastanak Fedovog odbora za otvoreno tržište krajem dana u srijedu po našem vremenu rezultirao je očekivano zadržavanje kamatnih stopa u SAD-u na sadašnjim razinama u rasponu od 3,5 do 3,75%. No, ono što je uslijedilo nakon bila je konferencija za novinare predsjednika federalnih rezervi Jeroma Powella, koji je zauzeo oštriji ton no što se predviđalo i poručio da smanjenja kamata neće biti dok ne bude vidljiv napredak u pogledu inflacije. Doduše, i dalje se predviđa jedno rezanje do kraja ove godine, ali podložno promjenama, odnosno ovisno o statističkim podacima koji će pristizati. A oni sigurno neće biti dobri, jer nemojmo zaboraviti, ovo zabrinjavajuće očitanje PPI inflacije datira iz razdoblja prije napada na Iran i posljedičnog naglog porasta cijene nafte. Pavelov govor bio je tako onaj posljednji faktor koji je Bitcoin gurnuo na $69.000 s gotovo 76K samo dan ranije. A u trenu snimanja ove emisije BTC se trguje oko razine od $70.000 u iščekivanju neke dobre vijesti koja bi vodeći kripto ponovno usmjerila prema rastu. S geopolitičke strane to bi sasvim sigurno bilo okončanje sukoba na Bliskom istoku, sukoba koji sasvim očito odgovara samo jednoj strani, naravno Izraelu. No kako sada stvari stoje, takvo rješenje više nije na stolu. Dobrim dijelom i radi samog ega američkog predsjednika. I to unatoč svim posljedicama koje nastavak rata nosi. Primjerice, usred ranije spomenutog napada na iranska energetska postrojenja, cijena sirove nafte Brent dosegla je $119 po barelu,
A analitičari upozoravaju da bi mogle porasti i do $200 ako se hormuški tjesnac suoči s duljim zatvaranjem. S one monetarne pak strane, popuštanje discipline i relaksiranje kamatnih stopa ostaje vrlo neizvjesno, iako iz Bijele kuće ultimativno zahtijevaju trenutne rezove kamata, navodeći čak da spomenuti trenutni raspon od 3,5 do 3,75% predstavlja prijetnju nacionalnoj sigurnosti. Naravno, pritisak ima za cilj smanjenje kamata, smanjiti troškove servisiranja vrtoglavog nacionalnog duga koji je sada premašio $39 bilijuna. No to se gotovo sigurno za Powella dogoditi neće, pogotovo s obzirom na trenutnu geopolitičku sliku, jer više će cijene energije rezultirati bojanjem inflacije i vjerojatno potaknuti Fed da dulje drži kamatne stope visokima, što bi sveukupno moglo biti loše za kriptovalute, jer niže kamate općenito potiču investitore da preusmjere kapital prema rizičnoj imovini, što kripto naravno jest. Powellov labuđi pjev traje do sredine 5. mjeseca, kada bi ga trebao naslijediti kandidat Bijele kuće Kevin Warsh. A onda će postati zanimljivo, jer Warsh jako dobro zna što onaj koji ga postavlja od njega očekuje. Stoga bi prvo smanjenje kamata moglo stići upravo nakon sastanka Feda u 6. mjesecu pod Warshovom palicom. A nisu geopolitika i makroekonomija bili jedini izvor pritiska na cijenu vodećeg kripta. Naime, prema analitičkoj platformi CryptoQuant, količina BTC-a poslana na burze od strane kratkoročnih vlasnika upravo je dosegla godišnji maksimum. Više od 48.000 BTC-a u profitu prebačeno je na burze u jednom danu, dok je Bitcoin pokušavao zadržati cijenu od $75.000. Dakle, kratkoročni vlasnici, obično definirani kao oni koji drže BTC manje od 155 dana, pokazuju malo povjerenja u održivi proboj i koriste svaki rast kako bi smanjili izloženost. Ključna razina iznad koje se Bitcoin treba održati je sada tih okruglih $70.000 i to bi bio snažno pozitivan signal za investitore. No pitanje je li to realno izvedivo, a s obzirom na sve negativne silnice koje utječu na tržište. A ako pokušamo dati neki pozitivan aspekt, onda možda treba ukazati na neke analize koje kažu da se BTC trguje s velikim diskontom u odnosu na globalne trendove likvidnosti, a prema novoj analizi CF Benchmarksa. Tako se navodi u izvješću te tvrtke u vlasništvu Krakena, globalna ponuda novca M2 porasla je za oko 12% od sredine 2025. dok je Bitcoin pao za otprilike 35% u istom razdoblju. Fair vrijednost bi, uzimajući u obzir M2, prema analitičarima CF Benchmarksa bila oko $136.000. Ovo odstupanje između trenutne i fair cijene označava jednu od najvećih zabilježenih razlika između Bitcoina i metrike koja se smatra pokazateljem globalne likvidnosti. Povijesno gledano, širenje ponude novca filtriralo se u rizičnu imovinu, pri čemu je Bitcoin često reagirao oštrije prema gore od dionica. No prema CF Benchmarksu, odstupanja između skoka M2 i Bitcoina povijesno su bila tek privremena. Analitičari kažu da je sporna karika američka monetarna politika, pri čemu Fed održava povišene kamatne stope i stroge financijske uvjete, čak i dok likvidnost raste drugdje. Prošli ciklusi sugeriraju da Bitcoin teži sustizanju trendova likvidnosti i na kraju i uspije, no pitanje je kada će se to točno i dogoditi. Digitalna ekonomija više nije budućnost. Ona se događa sada. Pa kako je sve krenulo? Neka legenda kaže otprilike u početku bioše Bitcoin, no to nije sasvim točno. Zapravo prije Bitcoina postoje cijeli niz pokušaja da se dođe do te svojevrsne revolucije koju je prvi kripto donio. Ali poznajete li pravila igre? Znate li kako funkcionira kripto i blockchain? U banci kad izgubite karticu zovete podršku. U kriptu kad izgubite ključ gubite kompletnu imovinu. Ovo zahtijeva promjenu načina razmišljanja. Vi niste samo korisnik, vi ste vlasnik i čuvatelj vaše imovine. Dobrodošli na Block 3, vodeću edukacijsku platformu koja vas vodi kroz sve sfere ove moćne tehnologije. Tehnologije koje je s margina snažno zagazila u mainstream. Dakle, evolucija nije završena. Ona tek ulazi u fazu u kojoj blockchain postaje infrastruktura iza kulisa.
nevidljiva, ali ključna za funkcioniranje digitalnog svijeta. Kroz 3 strukturirane razine podijeljene u video module svladat ćete sve, od sigurnog čuvanja digitalne imovine i tehničke analize. Većina početnika pita hoće li cijena ići gore ili dolje. Ispravno pitanje je ako cijena krene protiv mene, gdje sam pogriješio. Preko krovne EU regulative MiCA, pa do naprednih DeFi protokola. Tko zapravo posjeduje vaš novac? Ako bi cijela kriptoindustrija morala stati u jednu rečenicu, bila bi to ova: ne vjeruj, provjeri, odnosno izvorno don't trust, verify. Ne propustite naučiti ključne aspekte tehnologije budućnosti, te uz vodstvo provjerenih mentora steknite znanje potrebno za sigurno, strateško i profesionalno upravljanje digitalnom imovinom. Tehnička analiza pokazuje priliku, on-ramp i off-ramp pokazuju stvarnost. Blok 3. Tvoja edukativna platforma za digitalnu ekonomiju. Provjeri kurikulum i kreni već danas. Dakle, pitanje nije hoće li, već kada će Bitcoin na novi cjenovni rekord. ETF Benchmarksa kao ključne motore tog preokreta trenda vide strukturnu potražnju koja nije postojala u prethodnim ciklusima, onu spot ETF-ova i trezorskih kompanija. Što se ovih prvih tiče, američki spot BTC ETF-ovi zabilježili su prilično impozantan priljev od otprilike 1,16 milijardi dolara tijekom 7 uzastopnih sesija do utorka. Dakle, prije crvene srijede, nakon čega je i četvrtak zatvoren odljevima. Ipak, trend tijekom 7 uzastopnih dana potvrđuje da institucionalno uvjerenje ostaje čvrsto. I upravo taj priljev institucionalnog novca, ta održiva potražnja, ukazuje na sazrijevanje baze investitora koja Bitcoin tretira kao dugoročnu alokaciju unutar svojih portfelja, a ne kao isključivo spekulativnu trgovinu. Ali nisu sazreli samo investitori, sazrio je i TradFi, ili barem shvatio da si ignoriranje kripta ne može dopustiti. Tako bi se uskoro na tržištu trebao pojaviti prvi BTC ETF neke banke. I to ne bilo koje, već ni manje ni više nego diva s Wall Streeta, Morgan Stanleya. Morgan Stanley ranije ove godine podnio zahtjev za ETF Američkoj komisiji za vrijednosne papire i burzu, SEC-u, a ovaj je tjedan u najnovijem podnesku otkrio da će se trgovati na njujorškoj burzi pod oznakom MSBT. Osim za BTC, Morgan Stanley podnio je zahtjeve i za Ethereum te Solana ETF-ove, a uz to u 2026. planira uvesti i trgovanje kriptovalutama za svoje maloprodajne klijente. Spomenimo i da velike financijske institucije sve više objavljuju smjernice za uključivanje digitalne imovine u diverzificirane portfelje. Morgan Stanley prošle godine predložio alokacije do 4%, ovisno o toleranciji na rizik. I Bank of America je podržala raspon alokacije kriptovaluta od 1 do 4%, dok su upravitelji imovinom, uključujući BlackRock i Fidelity, također postavili slične smjernice. A glavni investicijski direktor tvrtke Bitwise, Matt Hougan, nedavno je primijetio da neki profesionalni investitori sada razmatraju alokacije od oko 5% u usporedbi s ranijim preporukama bližim 1%. Dakle, ulazak kripta, a pogotovo Bitcoina, u mainstream je tu. Također, sve veći udio velikih američkih banaka aktivno razvija usluge čuvanja, trgovanja, savjetovanja i srodnih usluga za BTC. Poboljšana regulatorna jasnoća u usporedbi s prethodnim godinama smanjila je institucionalno oklijevanje i otvorila vrata širem sudjelovanju. Ova rastuća uključenost tradicionalnih igrača označava ključni korak prema normalizaciji. Bitcoin se razvija od spekulativne, periferne imovine u onu koja se sve više ugrađuje u glavne financijske sustave i infrastrukturu. Dodatno, iako je cijenom BTC dobar dio prošle godine proveo znatno ispod svog vrhunca, podaci otkrivaju drugačiju stvarnost. U 2025. Bitcoin je zapravo doživio masovno, ali tiho širenje u bankama, korporacijama i suverenim državama. Ovaj paradoks je tu jer je kratkoročno formiranje cijena često potaknuto spekulativnom bukom, dok je strukturno usvajanje potaknuto dugoročnim institucionalnim učvršćivanjem. Drugim riječima, fundamentalni pokazatelji Bitcoina rastu rekordnom brzinom, čak i kada vrijednost na burzama stagnira.
Objašnjenja radi, u 2025. godini spomenuti su entiteti akumulirali otprilike 829.000 bitcoina, značajnim dijelom kroz ETF-ove. To nije bila neka marginalna promjena, već značajni shift u vlasničkoj strukturi. Važno je napomenuti da institucionalna izloženost kroz ETF-ove zapravo predstavlja milijune pojedinaca koji dobivaju pristup putem brokerskih računa, mirovinskih planova, državnih fondova i korporativnih bilanci. Doduše, velik dio te potražnje apsorbiran je distribucijom od dugoročnih vlasnika i ranih korisnika. A kada rani kitovi prodaju uz veću likvidnost tržišta, cijena ne raste nužno. Umjesto toga, ponuda se prebacuje iz jedne skupine u drugu. Treba spomenuti i registrirane investicijske savjetnike koji nadziru otprilike $146 bilijuna imovine klijenata diljem svijeta. Od pokretanja Bitcoin ETF-ova oni su stalno alocirali kapital u BTC i to ugrubo oko $1,5 milijardu po kvartalu bez jednog tromjesečja neto prodaje. Ta dosljednost je važna, iako prosječne alokacije ostaju prilično male. Naime, mnogi savjetnici drže Bitcoin na razinama samo dijela postotnog boda u diverzificiranim portfeljima. Ipak, cjevovod je otvoren, a protok će se dalje samo povećavati. Pokazuje to istraživanje koje je Coinbase proveo među institucionalnim investitorima, a koje je otkrilo da njih 73% planira povećati izloženost digitalnoj imovini u ovoj godini, a 74% očekuje rast cijena kriptovaluta u sljedećih 12 mjeseci. Jedan od ključnih zaključaka iz istraživanja jest rastući institucionalni interes za nove slučajeve upotrebe blockchaina, poput stablecoina i tokenizirane imovine iz stvarnog svijeta ili RWA. Rippleova pak anketa, objavljena u četvrtak, s ispitanih više od 1000 globalnih financijskih lidera, pokazala je da ih 72% vjeruje da tvrtke moraju ponuditi rješenja za digitalnu imovinu kako bi ostale konkurentne. Rezultati ukazuju na to da se mnoge financijske tvrtke manje usredotočuju na to hoće li se baviti digitalnom imovinom, a više na to kako kupiti, izgraditi ili surađivati oko infrastrukture potrebne za njihovu podršku. A za neke je Bitcoin već odavno dio mainstreama, ili barem tako sugerira njihov odnos prema vodećem kriptu. Prije svega, tu je Strategy. Najveća BTC trezorska kompanija i prošli je tjedan kupovala. Konkretno 22.337 BTC-ova. Čisto perspektive radi, Strategy je tako u jednom tjednu kupio otprilike istu količinu vodećeg kripta koju rudari iskopaju u 7 tjedana, što osnažuje hipoteze da bi novi ciklusi BTC-a mogli biti manje potaknuti kalendarom halvinga, a više velikom korporativnom i institucionalnom akumulacijom. Transakcija je bila teška $1,57 milijardi i to je 5. najveća akvizicija Strategija ikada. Od toga je otprilike $1,18 milijardi ili 75% došlo od prodaje dionica STRC-a, Strategijeve trajne povlaštene dionice. I čini se da će STRC biti primarni motor za akumulaciju Bitcoina u budućnosti. Strategy je tako izgradio, uvjetno rečeno, stroj koji pretvara tražitelje prinosa u kupce Bitcoina. Dakle, STRC je povlaštena dionica osmišljena za trgovanje s nominalnom vrijednošću blizu $100 uz isplatu varijabilne dividende od 11,5% godišnje. Na mirnim tržištima instrument funkcionira izvrsno. Investitori kupuju STRC radi prinosa, Strategy prodaje STRC na tržištu, a prihod ide izravno u Bitcoin. No pitanje je što se događa s tim strojem na medvjeđem tržištu poput ovoga sada. I to će biti pravi test, jer Strategy je izgradio paket povlaštenih vrijednosnih papira vrijedan $10 milijardi oko imovine za koju se zakleo da nikada neće prodati s kamatama od preko $1 milijardu godišnje i nultom operativnom dobiti koja bi to pokrila. A makrookruženje koje pritišće Bitcoin isto je ono koje prijeti stroju koji ga kupuje. A u SAD-u se i dalje nastavljaju pregovori o zakonu o strukturi kriptotržišta, dakle Clarity-u, koji navodno napreduju. I dok neki izvori javljaju da su kompromisi, prije svega onaj oko prinosa stablecoina, o čemu se spore kriptokompanije i banke, prilično blizu, drugi upozoravaju da bi, ako se zakon ne izglasa do kraja 5. mjeseca, njegovo donošenje ove godine bilo vrlo upitno.
No čak i ako se problem prinosa stablecoina riješi, ostaje nekoliko drugih. To uključuje decentralizirane financije, odnosno izuzeće u zakonu za DeFi projekte i platforme, a tu je i pitanje brojnih kriptotvrtki povezanih s obitelji predsjednika SAD-a. Ili konkretno, implementacija odredbi koje žele demokrati, a koje bi branile višim članovima administracije da primjerice izdaju kriptovalute ili stablecoine. Zvuči poznato. A dok se Clarity čeka, ključni su američki regulatori dali svoj obol kako bi barem dijelom sanirali ovaj legislativni limb. I to izuzetno značajnim i snažno pro-kripto potezom. Naime, Komisija za vrijednosne papire i burzu, SEC, i Komisija za trgovanje robnim terminskim ugovorima, CFTC, izdale su zajedničke smjernice koje točno opisuju kako se savezni zakoni o vrijednosnim papirima primjenjuju na kripto imovinu. Interpretacijske smjernice, koje doduše nemaju težinu formalnog zakona, klasificirale su kriptotokene u 4 široke kategorije koje ne potpadaju pod zakone o vrijednosnim papirima, te time uklonile glavni izvor nesigurnosti na tržištu. Kategorije su digitalna roba, potom digitalni alati, pa digitalni kolekcionarski predmeti poput NFT-ova i na kraju stablecoini. Predsjednik SEC-a Paul Atkins izričito je napomenuo da nove smjernice priznaju ono što je prethodna administracija odbila priznati, da većina kriptoimovine sama po sebi nije vrijednosni papir. Dokument također uspostavlja okvir za to kako kriptoimovina, koja nije vrijednosni papir, može privremeno postati predmet investicijskog ugovora i, što je možda i puno bitnije, kako taj ugovor može pravno prestati. Praktični učinak smjernice je koherentnije i manje opterećeno regulatorno okruženje. Pravna nesigurnost se ublažava, rizik retroaktivne provedbe se smanjuje, a usklađenost postaje predvidljivija. Iako smjernice ne predstavljaju obvezujući zakon i još uvijek ostavljaju prostora za tumačenje od slučaja do slučaja, one postavljaju snažan predložak za buduće zakonodavstvo. Ova jasnoća uklanja dugogodišnju prepreku i očekuje se da će potaknuti daljnje institucionalno usvajanje i ulaganja. Kao digitalna imovina koja nije vrijednosni papir, apostrofirano je 16 primjera, a tu su osim BTC-a i Ethera još i XRP, Sol, ADA, Doge, AVAX, HBAR te drugi vodeći altovi. A što se izvedbe altova tiče, oni su, baš kao i Bitcoin, tjedan počeli odlično, da bi u petak stajali malo manje dobro. Najveći altcoin u trenu snimanja ove emisije u tjednom plusu od 0,3% s cijenom od $2134. Ethereumova je najveća trezorska kompanija, naravno Bitmain, ubrzala tempo kupnje Ethera posljednjih nekoliko tjedana. Kupnjom se vrijednost Ethereuma te javno trgovane tvrtke povećava na 4,6 milijuna Ethera, čime Bitmain drži oko 3,8% ukupne ponude. Od toga je u stakingu preko 3 milijuna komada. Prvi čovjek Bitmaina, Tom Lee, tako nastavlja gomilati i kaže kako vjeruje da je najgore prošlo, te da će ožujak biti mjesec preokreta. Zvuči lijepo, no Lee već valjda 6 mjeseci govori da je dno stiglo. Jednom će i pogoditi. Što se Ethereuma tiče, treba spomenuti i da programeri tog blockchaina testiraju mehanizam brze potvrde prijave koji bi trebao skratiti vrijeme koje neke mjenjačnice ili mreže drugog sloja čekaju na prepoznavanje uplata na glavnoj mreži na svega oko 13 sekundi. Tako bi se vrijeme uplate s Ethereum Layer 1 na Layer 2 rješenja ili mjenjačnice smanjilo od 80 do 98%. XRP je na tjednoj razini rastao 1,5% na $1,44 i tržišnom je kapitalizacijom prestigao BNB koji se trguje po $640 uz minus od 3,3%. I taj skok XRP-a nije bez razloga. Naime, podaci analitičke platforme Sentiment ukazuju na snažan porast aktivnosti na lancu. XRP Ledger dosegnuo je novi rekord sa 7,7 milijuna vlasnika ili nepraznih novčanika prvi puta u svojoj 13-godišnjoj povijesti, a aktivnost na lancu također je porasla. Naime, aktivne adrese dosegnule su petotjedni maksimum od 46.767 komada u ponedjeljak, što signalizira novi interes za mrežu. Sol je u padu 0,9% na $88, nakon što je u ponedjeljak dosegnuo tjedni vrhunac od $97.
pa tržište u četvrtak pokrenuo je likvidaciju dugih pozicija s polugom u vrijednosti od $25 milijuna, što je negativno utjecalo na raspoloženje trgovaca solom. Sol derivati trenutno ukazuju na strah od daljnjeg pada i nedostatak uvjerenja bikova, što povećava vjerojatnost ponovnog testiranja razine od $80. A top 10 ljestvicu zatvaraju Tron of TRX sa cijenom od 30 centi i tjednim rastom od čak 6% i Doge koji se trguje po 9 centi uz minus od 4,3%. Što se najvećih tjednih dobitnika u top 100 tiče, ljestvicu predvodi Quant, a slijede BitTensor, Kaspa, Beamcore i Zcash. Najveći su gubitnici pak Pi Network, Sky, Uniswap, WorldCoin i World Liberty Financial. Usamljenosti i male svakodnevne prepreke poput odlaska u trgovinu ili postavljanja aplikacija na mobitelu postaju prošlost. Na hrvatsko tržište stigao je Helpy, inovativni servis koji uz pristupačnu naknadu spaja odabrane i motivirane studente sa starijim osobama kojima je potrebno pomoć u kućanstvu ili jednostavno društvo. Bilo da je riječ o nabavci namirnica, odlasku u ljekarnu, pratnji liječniku ili pomoći oko mobitela. Helpy studenti su tu da uskoče. Svaki student prolazi kroz osobni razgovor i selekciju prije nego što postane dio tima. Cijena je fiksna, 14 eura po satu, odnosno 16 eura nedjeljom. Plaćanje je isključivo kartično i automatizirano unutar aplikacije. Sigurno i jednostavno. Helpy preuzima logistiku kako bi obitelji svoje zajedničko vrijeme mogle provesti u druženju i razgovoru. Sve informacije potražite na helpy.social ili nazovite 099 543 4247. A Vedran Mijatović s YouTube kanala Moj Kripto u svoje se Kripto abecedi vraća u 2016. godinu kako bi istražio jedan od najvažnijih događaja u povijesti blockchaina, poznati Ethereum DAO hack. Vedran između ostaloga otkriva kako je ambiciozni decentralizirani fond od $150 milijuna postao meta hakera i zašto je došlo do velikog raskola unutar zajednice, čime se jedan lanac podijelio u dva, Ethereum Classic. Vedrane, izvoli. Pozdrav! U današnjem videu govorimo o Ethereumu i Ethereum Classicu, o tome kako su nastala ta dva lanca, odnosno o poznatom DAO hacku iz 2016. godine. O čemu se radi? 2016. godine su developeri razvili jedan decentralizirani fond koji se zove DAO, to je akronim od decentralizirana autonomna organizacija. Ideja je bila da nastane jedan fond u koji će ljudi uplatiti svoja sredstva i taj fond će onda ulagati u razne projekte. Kad uplatite sredstva u taj fond, uplatite Ether i dobijete tokene koji predstavljaju vaš udio u tom fondu. Kako ti projekti u koje su uložili rastu i kako zarađuju novac, taj novac se vraća natrag u taj fond i ti investitori na taj način zarađuju jer vrijednost njihovog tokena raste. U početku su mislili da će skupiti nekakvih $5 milijuna, Sokit je bila firma koja stoji iza toga, očekivali su nekakvih $5 milijuna, međutim skupili su $150 milijuna. To je ogroman novac i očito je ta ideja je naišla na plodno tlo i zaživjelo je. Ono što je naročito bilo ljudima zanimljivo da su ljudi koji su uložili u taj DAO dobili te tokene i ti tokeni su im dali mogućnost glasanja. To su bili governance tokeni i oni su mogli glasati o tim projektima koji će biti financirani od strane tog DAO-a. Znači sve je jako demokratski, sve se događa on-chain, sve je vidljivo, sve je transparentno i sve funkcionira bez ikakvih direktora, bez ikakvih ljudi, bez ikakvih odbora. Sve radi automatizirano i trebalo bi funkcionirati, jednom kad je na blockchainu, trebalo bi to funkcionirati zauvijek i svima donositi nekakav benefit. Međutim, taj cijeli DAO počiva na smart kontraktima, znači na pametnim ugovorima i sve bi trebalo biti automatizirano i pogonjeno kodovima. Upravo tu je bio problem, ti smart kontrakti su u sebi sadržavali neku grešku, neki bug i naravno dogodilo se da je to neko provalio, neki haker je to uspio ta sredstva početi izvlačiti van. To je bio ogroman šok zato što se 15% svih etera koji su bili u opticaju tada su bili unutra u tom DAO. I sad je to postalo veliki problem. Haker je iskoristio ranjivost tog DAO-a i počeo izvlačiti van novce i sad se postavilo pitanje šta da radimo. Dok ekipa ulaže i zabavlja se sa uspješnošću projekta, ovaj tu lik po imenu
Emin Gun Sirer, kasnije ćemo ga znati kao jednog od osnivača Avalanche, je upozorio da u kodu postoji bug i da bi mogao biti eksploitan i da postoji opasnost. Nisu ga baš previše doživljavali i 17. lipnja 2016. godine haker je provalio, napravio je svoj neki kao manji DAO u kojeg je isisavao novac iz ovog glavnog. Znači koristio je tu neku ranjivost sustava. Šta se događa? Haker može isisati $8 milijuna na sat u taj svoj manji DAO, ali cijeli kod je napravljen tako da i kad se napravi kad cijeli novac ode u taj manji DAO, on je zaključen na 28 dana. Znači on neće moći povući unutar tih 28 dana, haker neće moći povući sredstva. Samo će moći sebi prebaciti na taj svoj manji DAO. Naravno, panika je nastala, svi su se digli na noge, svi su rekli šta da radimo. Formirali su tim white hackera. White hackeri su ljudi koji rade na dobrobit sustava, ali koriste iste te metode koji haker. Znači oni sad isisavaju istom tom metodom, isisavaju van novce da ovome ne ostane puno, da umanje štetu koju on može. Znači ako oni isisaju sa svoje strane, on neće moći sve ukrasti. Jedan od tih developera koji je glavni u tome se nalazio u tom trenutku negdje u Brazilu, obavijestili su ga o tome i mora brzo raditi jer evo novac izlazi van, međutim njemu u tom trenutku nestane interneta jer je dole bila neka slaba internetska veza. Tako da baš se poklopilo nekakvih čudnih stvari. Etheru je naravno pala vrijednost sa 20 na $11 i nastala je cijela drama. Svi su se sad raspisali šta da rade i kako da se s tim nose. U cijelom tom procesu haker je uspio izvući $55 milijuna i ovo ostalo su oni uspjeli spasiti. Naravno, to je neodrživo za Ethereum koji je tada jedan mladi projekt i morali su pronaći neko rješenje. Uslijed svega toga javio se haker i na Pastebinu je poslao pismo. Uglavnom poslao je ovaj dokument koji je onako jedan od značajnijih dokumenata uopće u povijesti kripta, gdje on kaže: našao sam taj kod, ja sam izvadio 3.600.000 etera i evo zahvaljujem vam na tome. Sve što sam ja radio je to da sam postupao u skladu s onim kako je kod napisan. Ja nisam ništa hakirao, ja sam to naravno uzeo u skladu s onim kako je kod zapisan, a znamo da postoji načelo kod is law, znači kod je zakon. Ako nešto piše u kodu, to je zakon i mi se nećemo u to miješati. On je pažljivo proučio kod i on je vidio da postoji za njega nagrada od 3.600.000 etera i on je to sebi claimao. Isto tako je rekao da bi svaki pokušaj stvaranja nekog hard forka ili neutraliziranja te njegove krađe doveo do urušavanja povjerenja uopće u pametne ugovore i uopće cijelo načelo šta se tu sad događa sa Etherom i s tim pametnim ugovorom i u kriptu i u blockchain općenito. Kasnije, nakon par godina, ova tu Laura Shin, novinarka, išla je pokušati otkriti ko je taj haker. Koristila je alate Chainalysis i tako dalje, zato što je on te svoje novce poslao u neki mikser, pa onda u Monero, ali su uspjeli doći do IP adrese i povezali su neke mailove da bi na kraju se uspostavilo, odnosno oni su donijeli neke dokaze ili barem neke indicije koje upućuju na to da je to ovaj austrijski developer po imenu Tobi Henisch. Kad su ga suočili s tom istragom i s tim da je to, ukazuje da je to on je samo glatko rekao da nije i da nema on tu s tim ništa. Ali je zanimljiva jedna druga stvar, da je on pisao blogove prije toga DAO haka u kojima je upozoravao upravo na to. I nikoga nije slušao. Znači on je rekao: ljudi, ovdje ima ranjivosti, ovo bi mogao neko eksploitat, moramo to popraviti, moramo to ili odgoditi ili moramo se o time pozabaviti. Community nikoga nije baš doživljavao, nisu ga poslušali i čovjek je napravio ono na što je upozoravao. Ovo tu je izazvalo jednu veliku podjelu u community-u. Vitalik koji stoji iza cijelog projekta i čije je to djelo i taj DAO je trebao zapravo dokazati da kako Ethereum radi u praksi i koja je tu cijela vrijednost cijele te priče. On je naravno bio pod ogromnim pritiskom da sad donese neku odluku i da nešto napravi. S jedne strane je bila odluka da ostave hakeru te novce i da on s tim ode, ali je to bilo jako veliki udio u cijeloj ukupnom supplyu Ethereuma i to bi potencijalno dovelo do toga da se uruši cijeli projekt, jer je još bio dovoljno mlad i da cijeli projekt možda ne bi uopće opstao nakon toga.
ali da pritom poštuju načelo kod i zlo. Znači, ako je nešto zapisano u kodu, to ćemo smatrati zakonom i nećemo to kasnije mijenjati, jer ako imamo upliv ljudi, ako imamo neke odbore i neke direktore, to uvijek završi na jedan način, a mi smo upravo napravili sustav koji će biti otklon od toga. Znači, ne želimo ići u tom smjeru. S druge strane, imao je pritisak da napravi hard fork. Na taj bi se način anulirala ili poništila ta njegova krađa, Ethereum bi dalje nastavio kao da ništa nije bilo, ali bi bio hard fork. Nastao bi znači novi lanac u kojem se to nije dogodilo, taj događaj će se ignorirati i kao da se nije dogodio i mi smo otišli svojim putem na našu stranu. A ti njegovi eteri bi ostali u limbu, negdje bi ostali u zraku, bezvrijedni jer nemaju lanac na kojem oni uopće postoje. Odluka je morala se donijeti neka odluka, znači tih 28 dana je isticalo i Vitalik je tu pisao blog, evo tu je iz July 15. 26. gdje on sad objašnjava šta i kako. Uglavnom donijeli su odluku da sav Ether koji postoji prebace u novi smart kontrakt iz kojega će onda samo ove koje nisu hakerovi prebaciti dalje da nastavi živjeti, da to dalje bude lanac Ethera, a ove njegovi će ostati sa strane jer on nema mogućnost da se onda uključi u taj lanac. Na taj bi način njega izbacili i taj njegov Ether bi postao bezvrijedan. To su napravili tako da su rudari, mineri stavili novu skriptu koja podržava tu odluku i samo su nastavili majnat u tom novom lancu koji zapravo zanemaruje uopće postojanje i anulira postojanje ovih hakiranih Ethera. I oni su na izgled riješili problem. Međutim, jedan manji postotak, jedno 20% rudara se nije priklonio toj odluci i htjeli su da Ether ostane vjeran načelu kod i zlo i da poštuje taj najduži lanac i da zapravo zadrže sve Ethere i da ovo što je ovaj ukrao, da je to nesretan slučaj, ali da neće zbog toga mijenjati kompletno cijeli lanac i neće zbog toga raditi taj hard fork. I oni su ostali manjina, ali postao je taj lanac. I sad taj haker u ovom novom velikom Etheriovom lancu glavnom nema svoje tokene jer su ga oni zaobišli. Međutim, njegovi tokeni postoje, odnosno njegov Ether postoji u Ethereum Classic lancu koji se kasnije nazvao, to je taj novi lanac, odnosno stari originalni, ali manjina, koji se kasnije nazvao Ethereum Classic. I danas imamo, ako pogledate u CoinMarketCapu, to je taj Ethereum Classic, on ima 1,3 milijarda market cap, dok recimo ovaj glavni Ethereum koji je zapravo fork klasika, ima 256 milijardi. Znači, ogromna je razlika, ali živ je. Evo, ovaj Classic kaže da su oni original Ethereum, što je istina. Dakle, Ethereum Classic je onaj originalni lanac u kojem haker ima svoje novce, oni to nisu ništa mijenjali. Međutim, on sad više nema Ether ovaj tu koji vrijedi $2000, nego ima ovaj Ether koji vrijedi 8,80, jer je sad to taj Ethereum Classic koji manje vrijedi. Znači, on je zadržao neke svoje milijune, ali puno manje i u tom trenutku kad se dogodio taj hard fork, to je ujedno bio i jedan od većih airdropa. Zašto? Zato što su svi koji su ostali na ovom velikom Ethereum lancu ujedno dobili i Ethereum Classic, koji je bio puno manje novaca, ali recimo ako ste imali $1,000,000 na u Ethereumu ovom glavnom koji je forkan, imali ste isto tako i nekih $1,000 u Ethereum Classicu koji ste mogli claimati. To nije bio airdrop u klasičnom smislu, nego je to bio airdrop u smislu da ste imali nešto na oba dva lanca. Na taj način je community odlučio riješiti tu situaciju i od tada nadalje su mjenjačnice izlistale ticker ETH za ovaj novi lanac koji je rekao Vitalik i koji je rekao većina community-a, a ovaj originalni stari koji se sad zove Ethereum Classic, njemu je ticker drugdji, njemu je ticker ETC. Ticker je ova tu oznaka tokena ili coina. ETC u odnosu na ETH koji je ostao tu kod ovoga koji je forkan. Dakle, ovaj Ether koji danas poznajemo i ovaj Ethereum blockchain i nije izravni nasljednik onog izvornog kad je nastao Ether. On se račvao i raskolio se u trenutku dao haka, ne bi li hakerove Ethere ostavio bezvrijednima sa strane, a nastavio dalje bez njih. Međutim, jedan dio zajednice je ostao i priklonio se i oni se sad zovu Ethereum Classic. I šta smo iz svega naučili? Naučili smo da je blockchain nepromjenjiv,
sve dok se ljudi ne dogovore drugačije. Ako postoji neki viši interes ili neki slučaj koji zahtijeva neke velike promjene, moguće je da se ljudi drugačije dogovore i da zapravo to načelo kod i zlo bude inferiorno u odnosu na nekakav društveni konsenzus i na nekakav dogovor među ljudima. Ideja blockchaina je da bude sve nepromjenjivo i da bude sve zapisano u kodu i da se ljudi ne miješaju kako bi se izbjegla korupcija i sve one mane koje ljudi imaju kod donošenja odluka. Međutim, evo, kod ovakvih nekih krupnih slučajeva, nema ih puno, ovo je jedan jedini, ali daje nam zamisliti da danas sutra je moguće da se i nešto drugo dogodi. Da li kod Ethera, da li kod Bitcoina, moguće je da taj neki društveni konsenzus i taj društveni sloj odluči o nečemu što se za sada naizgled čini nepromjenjivo. Evo, ja se nadam da sam vam malo približio ovu temu. Ovo je jedan bitan i značajan događaj u životu kriptovaluta i dalje se o tome u zajednici jako razgovara i ima pristaša jednih i drugih i vjerujem da će ta tema biti vječno prisutna. Pozdrav! Hvala ti, Vedrane, na još jednoj, kao i uvijek, iz svih kuteva obrađenoj temi, koja doista jest neizostavni dio povijesti kripta. A hvala i vama, poštovani gledatelji. Bilo bi ovo sve za ovaj tjedan, a mi se vidimo za 7 dana na istom mjestu u isto vrijeme. Do tada nas možete pratiti na našim drugim kanalima, prvenstveno na našoj web stranici cryptoverse.hr, ali i na YouTube-u na kojem objavljujemo i dnevne kripto izvještaje. Lijep pozdrav od ekipe Cryptoversa.